Apsolutno malo se na mom telefonu vidi. Jebati Nisam ume. vidio da je ovdje iko više, jel popo? Čekaj da puknem. Jedva se primijete. Čekaj, sad ću ja. Evo, gledaj Ovoga kako ja vidim. Primijetim. Vidješ? Pobolje je taj telefon snima. 8 megabit. Vidi se i kod mene, ali... Pa ima on neki, ima 1000, jebo se, ima, on je u visini onoga vrha tamo. Mali se digo više. U visini je Plješevce, sigurno. Evo on sad gore uživa, sprda se. On sad mora prileti sa zine. Bez problema. A vamo niz vjetar, znaš za koliko je na Plješevci? Sad kad bo krenuo niz vjetar, pa za neki 5 minuta je prešao na Plješevcu. Vidio nas dozgo kuće. Ima on iskustvo sad.